crkve. Daj da i tvoj narod koji se skuplja u ovaj sveti dom, volimo da istina postigne vječno spasenje. Po Kristu Gospodinu našemu. Crkvu si osnovao da bude sveti grad, sagrađen na temelju 12 apostola sa zaglavnim kamenom Isusom Hristom, da se izgrađuje vjernima kao biranim kamenjem u ljubavi i svetome duhu.